međunarodni turnir Mladen Ramljak, jubilarno 15. izdanje samo na HNTV-u. Mlade nade Dinama i Rijeke protiv ostatka svijeta predvođenog velikim Realom iz Madrida. Od četvrtka do nedelje, svakim danom, u izravnim prijenosima pogledajte na dolazeće zvijezde hrvatskog, evropskog i svjetskog nogometa. Mladen Ramljak na HNTV-u, mjestu gdje nogomet nije sporedna stvar.